Koje su različite vrste oralnih testova na droge? Dvije osnovne vrste oralnih testova na lijekove su testovi na licu, mjesta, i laboratorijski testovi. Testovi na licu mjesta pružaju trenutne rezultate za manje od 10 minuta, a laboratorijska ispitivanja analiziraju se u postrojenju za testiranje izvan postrojenja i mogu trajati nekoliko dana do tjedan dana ili više za obradu. Oba tipa oralnog testa lijeka zahtijevaju da se od osobe koja se testira dobije uzorak sline. Testiranje na droge obično provode dvije glavne kategorije ljudi, poslodavci koji trebaju provjeriti trezveno svojih zaposlenika i roditelje zabrinuti za dobrobit svoje djece. Ispitivanje na licu mjesta oralnim lijekovima omogućuje ispitivaču da dobije trenutne rezultate primjenom uzorka sline osobe koja se testira. Ovaj tip usmenog testa idealan je za situacije koje zahtijevaju trenutno čitanje. To su najčešće tipovi pregleda droga koji se koriste za randomizirano testiranje na drogama na poslu, kao i testovi roditelja kako bi potvrdili trezvenost svog djeteta. Poslodavci ih koriste odmah nakon što se dogodila nesreća na radnom mjestu kako bi se bolje procijenilo ili uporaba tvari bila čimbenik koji je pridonio incidentu. Testovi i droga na licu mjesta također se mogu koristiti i za otkrivanje nedavne uporabe alkohola laboratorijski analizirani oralni testovi na lijekove preferiraju se u situacijama koje zahtijevaju provjeru moguće uporabe droga tijekom dužeg vremenskog razdoblja uzorci i sline prikupljaju se na isti način kao i kod ispitivanja na licu mjesta ali se zatim šalju u laboratorij za ispitivanje za određivanje rezultata obično je potrebno najmanje tjedan dana ali oni mogu provjeriti širi spektar lijekova. Ove vrste testova na droge na ičešće se koriste za preglede prije zapošljavanja, što poslodavcu omogućuje da provjeri prošlo zlouporabu droga kao i sadašnju upotrebu. Testovi za oralnu primjenu mogu otkriti prošlu i sadašnju uporabu raznih tvari, uključujući marihuanu, kokain, amfetamine i ekstazi, tipično se klasificiraju kao testovi iz pet lijekova ili deset panel testovi na droge, što ukazuje na broj tvari za koje će test biti prikazan. Razdoblje za koje test može otkriti korištenje varira ovisno o tvari. Većina tvari, međutim, testirana je za uporabu tijekom posljednja dva do tri dana. Oralni testovi na drogu preferirani su u odnosu na testiranje na lijek za urin jer oni znatno otežavaju manipuliranje rezultatima kako bi se stvorilo lažno negativno očitanje. Oni nisu toliko opsežni kao te za drogu, ali pružaju dovoljno detalja kako bi zadovoljili potrebe većine ispitivača po znatno nižoj cijeni. Oni su također mnogo jednostavniji za primjenu nego testovi za krvne droge a istovremeno pružaju vrlo slične razine točnosti s obzirom na rezultate